Pozdrav svima, ja sam Marijana Artuković, studentica sam druge godine Pravnog fakulteta Sveučilišta u Mostaru. Već od samog početka studiranja aktivna sam članica debatnog kluba, a od ove godine i predsjednica. Debatni klub Sveučilišta u Mostaru nudi mnogobrojne aktivnosti studentima, kao što su javne debate, turniri te razna natjecanja. Ako želite biti dio ove, ali i mnogih drugih sličnih uspješnih priča, izaberite Sveučilište.